mancano quattro. To je samo jedna ili? Je, samo jedna, a ja ću sad samo vaše ove podatke. A ovo se može uzeti? Slobodno. Čak dvije. Da. Može broj? E, hvala ti, broj hvala trebaju ti. Naoči. Dobro, ovo je sigurno. A misliš da ne vidim? Pa nije još tako teška situacija, ali vidim da... Slatki, daj se malo pomoguci. Evo ga. Hvala, ugodan dan. Čestitamo. Kako je to isto. Malo dobro. Može. Nego šta. Bravo, hvala. Mogu ja jednog slikovi. Ne smijemo se puno slikava. A možemo puno slikati kada ovo će. Lijepa se mi sportske obučenje. Je, danas je sportski dan. Demokratske zajednice, zastupnika u Hrvatskom saboru, Europskom parlamentu, kratko slušenih grada Zagreba, zagrebačkih ministara, naših lokalnih čelnika i članova daju nam snažan vjetar u leđa i veliku sigurnost kako 16. svibnja, a u drugome krugu 30. svibnja ostvarujemo veliku veličanstvenu pobjedu u gradu Zagrebu sa novim gradonačelnikom gospodinom Davorom Filipovićem. Svi najviši dužnosnici Hrvatske demokratske zajednice su tu kako bi poslali podršku, snažnu podršku podršku jedinstva i poruku jedinstva Hrvatske demokratske zajednice. Svi znaju kako izgledaju političke utakmice kada Hrvatska demokratska zajednica nastupa snažno i jedinstveno, a to je ova politička utakmica. I kao što smo na parlamentarnim izborima u sve četiri zagrebačke jedinice ostvarili najbolji rezultat, vjerujem da će mi naši sugrađani dati povjerenje da je zajedno s njima u sljedeće četiri godine ovaj grad bude grad u kojem će najbolji pobjeđivati, a najslabiji biti zaštićeni. Hvala lijepo. Sadržajno i u političkom smislu najviše fit za dužnost gradonačelnika Zagreba. Uvjeren sam da će u kampanji, nakon što smo raspisali izbore ovog tjedna, pokazati još više i očekujem da dobije snažnu potporu. Danas, koliko čujem od kolega, praktički su već skupljeni potpisi, dakle 5000 potpisa koji su nužni, su već u džepu. Na taj način Davor Filipović ide snažno u ovaj odlučni, ključni dio kampanje do 16. svibnja i mi smo ovdje da idemo zajedno s njim prema boljem, kvalitetnijem, bolje uređenom gradu Zagrebu. Ima snažnu potporu, očekujem da će sigurno biti u drugom krugu, a nakon toga idemo na pobjedu. Hvala. Hvala lijepa.